ovdje smo na adventu u Beretincu. Danas palimo drugu adventsku svijeću, druga adventska svijeća koja obilježava mir, a to je upravo ono što mi zagovaramo. U mjesecu prosincu također uz mir, radost i veselje mi ćemo podijeliti božićnice našim umirovljenicima, zatim potpisat ćemo ugovore, odnosno stipendije ćemo dodijeliti našim studentima, našim učenicima deficitarnih zanimanja. Isto tako potpisat ćemo stambenu mjeru sa našim mladim obiteljima kako bi im pomogli i u tom vidu. Kao što sam kazao, evo pozivam vas sve i na sljedeći advent kada ćemo paliti treću svjećicu i da svi zajedno provedemo ove božićne blagdane u miru i veselju. Svim mještanima, svim ljudima dobre volje želim čestitati sretan Božić i uspješnu 2024. godinu.